Dobrodošli u Kuću ljudskih prava i sretan Međunarodni dan mladih ispred cijelog tima Mreže mladih Hrvatske. Za vas koji su možda ovdje novi, Mreža mladih Hrvatske je zapravo savez 77 udruga mladih i za mlade, koji su međunarodno prepoznati kao Nacionalno vijeće mladih, odnosno djelujemo kao spona između naših udruga i donositelja odluka. Onaj ključan dio je da zapravo kroz rad u sektoru i sa vlasti pokušavamo poboljšati život mladih u Hrvatskoj. I nije to uvijek jednostavno, vidljivo je to i po, recimo, ovakvim prilikama koje su rijetke, kada je zaista velika pažnja usmjerena na mlade, koji su, nažalost, i u ovoj takozvanoj superizbornoj godini ostali samo kao propuštena prilika. I to je samo dio jednog većeg seta problema vezanog uz područje participacije mladih u domeni političke sfere, zapravo teme kojom se mreža bavi od svojih samih početaka. I to je nekako motivacija za naše aktivnosti ove godine. Neki su uspjeli popratiti da smo početkom godine predali zahtjev za ocjenu ustavnosti po pitanju novih izmjena i dopuna Zakona o savjetima mladih. Također, pratili smo parlamentarne izbore, odnosno složili smo listu predizbornih zahtjeva za poboljšanje života mladih i komunicirali je svim strankama koji su bili u trci za sabor, analizirali smo njihove liste i programe i u konačnici rezultate izbora. Uključili smo se i u utrku za europarlamentarne izbore, odnosno pratili smo kako kandidati komuniciraju s mladima, analizirali smo njihove liste i u konačnici rezultate izbora. Neke od tih saznanja smo pustili u javnost što prije, što nakon izbora, a zapravo najvažniji moment je što smo tijekom cijelog tog perioda kroz razne aktivnosti kampanje komunicirali i s mladima i prema mladima da ih zapravo dodatno motiviramo kako bi se uključili u ove demokratske procese. Nešto više o našoj borbi za reprezentativnost i participaciju mladih reče nam moja kolegica Sara Sušanj, inače i potpredsjednica Upravnog odbora Mreže mladih Hrvatske.